Puno se govori o dojmu posljednjih dan, dva. Često znamo, dojam je u politici i važniji od činjenica. Imali previše dojma, pitam svog prvoga gosta ovdje u izdvojenom studiju, saborski zastupnik HDZ-a, ali i psihijatar Ivan Čelić. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan i na početku koristim prigodu da svim vjernicima koji slave po julijanskom kalendaru, čestitam Božić, mir Boži i Hristo se rodi. Što se tiče dojmova, što se tiče poruka, mislim da su oni u ovome ranjivom razdoblju vrlo, vrlo važni i pored činjenica ponekad prostruje i neke poluinformacije, neki osobni dojmovi koji mogu biti destruktivno karaktera. Ja bih ovdje osobito vodio računa prema ljudima koji su u ovome trenutku osobito pogođeni razornim potresom na području Sisačko-Moslavačke županije. Za njih je to na neki način novi događaj, ali isto tako treba voditi računa prije svega i o građanima grada Zagreba gdje se, vodi, gdje se nalazi velika većina stanovnika koji u ovome trenutku žive u Republici Hrvatskoj, koji su na neki način i umorni, i iscrpljeni od potresa koji zapravo deset mjeseci u nekim većim ili manjim prekidima traju na području grada Zagreba. Recite mi, je li država po vašem mišljenju mogla funkcionirati brže? brže? Pa, gledajte, tu je sad, ako pogledamo situaciju, da je sad vremena nakon potresa Hrvatska vojska, civilna zaštita, Hrvatski crveni križ, da su došli na teren, da je došao predsjednik vlade sa svojim najbližim suradnicima u ovome trenutku prozivati institucije, mislim da je nekorisno, usudim se čak reći i štetno, što se tiče dolaska pojedinih političara na područje koje je razoreno potresom. Ja ovdje nisam onaj koji bi procjenjivao zbog čega bi netko dolazio tamo, ali uvijek se sjetim vaše kolegice, novinarke Ivane Kalodžera koja vodi udrugu Nismo same i koja kaže kad su manifestacije koje su javno zdravstvenog karaktera da svatko od nas treba političara postaviti pitanje dolazimo li tamo da se poslikamo i stavimo to na društvene mreže ili u istinu da pomognemo ljudima. Ja sam se u trenutku potresa našao u bolnici vrapče koordinirao sam u klinici za psihijatriju vrapče i primljeno 20 ljudi kojima je potrebna palijativna skrb, vjerujem u dobre namjere svih onih pa tako i političara koji su tamo prisutni ali mislim da nema mjesta sada u ovome trenutku nekim političkim prepucavanjima, političkim dvobojima, bit će vremena i za to. Mislim da je u ovome trenutku važno poslati poruku ljudima, prvenstveno poruku blizine, tu smo uz vas i država će učiniti definitivno sve i čini da se ljudi mogu osjećati sigurno. Moram podsjetiti, dakle, u ovome trenutku dakle, ne postoji nikakva mogućnost kontrole. Dakle, to su potpuno nepredvidljivi i Vi možete na neki način upravljati epidemijom, ali potresom, nažalost, ne možete. Tu je kontrola ravna nuli i u ovome trenutku nam je potrebno i zajedništvo i solidarnost i to su hrvatske građanke i građani pokazali na nakon potresa koji je razorio značajan dio Sisačko-Moslavačke županije. Zaista, taj vid solidarnosti ganuje mnoge. Ono što je također prilično važno tiče se jasno vaše struke. Na teren su odmah izašli građevinari, imamo statičare, imamo hgss Crveni križ, prikuplja se sve, pazi se na zgrade. Međutim, što je sa ljudskom psihom? Mi gledamo iz dana u dan svaki put kada taj potres zatrese. Ljudi su na rubu suza, nemaju više živaca. Hoće li biti kasno kada se tlo primiri a, ili je možda već sada trebalo poslati interventne timove psihologa, psihijatara? Pa e, od prvog dana, dakle od dana kad se dogodio potres, psiholozi sa područja Sisačko- moslavačke Županije su se angažirali. U dogovoru sa Ministarstvom zdravstva Hrvatsko psihijatrijsko društvo je ponudilo svoju stručnu pomoć. Imenovana je primarius Marina Kovač koja je ravnateljica neuropsihijatrijske bolnice Popovača koja je na području te županije za koordinatora. Postoje mobilni psihološki i psihijatrijski timovi. Dakle, u ovome trenutku 25 psihijatara koliko mi je poznato iz grada Zagreba je angažirano u tim mobilnim psihijatrijskim timovima, no tu isto tako treba biti oprezan. Dakle, svatko od nas se prilagođava, njegov psihički aparat se prilagođava na sebi svojstven način. Neki ljudi šute i to treba prihvatiti. Neki ljudi e, žele razgovarat. E, dakle, osjećaj tuge, nemira, nesanice je na neki način normalan u ovoj situaciji, ali ako je psihičko otrpljenje e, psihička patnja toliko intenzivna da se osoba ne može sama suočiti sa tolikom razinom stresa onda je definitivno potrebno pružiti stručnu pomoć. Mi kad gledamo a, koji se bavimo problematikom mentalnog zdravlja i ako se kratko osvrnemo i na problematiku vezanu uz epidemiju COVID-19, dakle a, uvijek mislimo da bi trebalo biti više, ali mislim da je tu u istinu dobro se organiziralo, kažem, Hrvatsko psihijatrijsko društvo kao krovna udruga je ponudilo od početka svoju a, stručnu pomoć i primarijus Marina Kovač koja je ravnateljica iz Popovače to sve koordinira i ovisno o potrebama ljudi su ne samo u Petrinji, Glini i Sisku, nego i po okolnim selima tamo gdje je pomoć potrebna. Što je po vama sretnije rješenje, da ljudima se dovoze ove kućice i da onda budu pored svojih objekata koji svakim novim potresom sve više propadaju ili bi bilo bolje da se ljudi smjeste možda u nekakav smještaj koji bi bio i udobniji i prikladniji od kamp kućice? Ili kontejnera. Mislim, gledajte tu mislim da treba ljude pitati ako vodimo računa da se radi o selima koja su raštrkana gdje nema puno stanovnika, ti ljudi su živjeli od svoga blaga, oni se ne žele odvajati i e, njih treba pitati, e, vidjeli ste da od samoga početka građani e, širom lijepe naše su nudili usluge smještaja, ali značajan broj ljudi ne želi i oni su nažalost u ovo predblagdansko vrijeme e, svoju kuću morali zamijeniti kam kućicom ili kontejnerom i zbog toga su sretni. Nažalost takva je situacija, ali kažem da značajan dio ljudi, osobito oni koji žive u ruralnim područjima, žele tamo ostati, sačuvati ono što je moguće sačuvati i evo apeliram dakle na sve državne institucije da zajednički koordinirano omoguće da dođu kam kućice, kontejneri koji će biti pri za ovo prvo vrijeme pred nama je zima najavljuju i snježne padaline tako da ja se nadam prije svega da neće biti snažnih potresa i da će ljudi ipak biti mirniji u vremenu koje je pred nama da vas pitam, za sam kraj, Sabor će uskoro nastaviti sa svojim redovnim zasjedanjem. Smatrate li da je sve ovo što se izdogađalo za vrijeme blagdana praznika bilo dovoljno da se ljudi okupe, da se zastupnici okupe ranije? Jesu li oni bili potrebni u saborskim klupama? Pa mislim da postoji zakonski propisi koji omogućavaju da vlada Republike Hrvatske kao izvršna vlast učini sve, dakle prije zatvaranja državne riznice 120 milijuna kuna se izdvojilo. Vidjeli ste dakle da je oko 65 milijuna kuna već donirano u državni proračun za potrebe. Uključile su se i susjedne zemlje, zemlje Europske unije, član Europske komisije gospodin lenart koji je zadužen za ovu problematiku je došao. Dakle, pomoć je pružena. Mislim da u ovome trenutku nije bilo potrebe za hitnim sazivanjem, da je ono što je u ovome trenutku bitno, a to smo vidjeli i situacije gdje su mnogi propitkivali rad stožera. Opet je velika većina ljudi rekla da ima povjerenja u stožer. To je s jedne strane paradoksalno, ali opet s druge strane je logično jer ljudi sigurnost projiciraju u državu i zato je važno da mi kao javne osobe, bez obzira koje političke preferencije imali, u ovome trenutku, u ovome trenutku intenzivnog stresa pošaljemo poruku da su državne institucije tu i da će učiniti sve da se ljudi osjećaju sigurnije. Jesu li kritike koje idu prema vladi bilo da su temeljene na dojmu ili na činjenicama svevrsno demontiranje države? A gledajte, predsjednik vlade je e, iskoristio taj termin jer puno strelica ide i prema njemu nominalno. Ja ga potpuno razumijem. Na neki način bi se moglo reći da se radi o demontiranju države, ali tu bih e, opet napravio distinkciju između onih ljudi koji su u istinu pogođeni potresom, koji reagiraju na e, određeni način e, dosta emocionalno, turbulentno, rekao bi kao što je recimo gradonačelnik Petrinje. To bih stavio u jednu kategoriju, a u drugu kategoriju govorio bih stavio u isti u one koji pokušavaju dobiti nekakve jeftine političke bodove koji se pojavljuju na razorenim područjima. I šalju... vidite, vidite nekoga, baš želite li imenovati? Imenu, pa ne izmenu, bih ja sada, bih sada način... ovaj, imenovao to, neka građani sami procjene, ali kažem, ponavljam, u ovome trenutku a, mislim da treba ljudima poslati poruku a, mi smo tu s vama, a, da imaju osjećaj blizine i da će država i državne institucije učiniti sve da se u ovome teškom, zahtjevnom i izazovnom vremenu osjećaju što sigurnije. Gospodine Čeliću, hvala vam lijepa na gostovanju u našem programu. Hvala vama na pozivu. A ostanite svakako i dalje uz nas. Mi odlazimo na još jedan kraći predah, pa se opet vraćamo našim reporterima, ali i razgovoru u studiju. Uskoro će s nama biti ovdje i Žarko Puhovski.